Vam divan dan i naravno sreću. I danas ću vam ispričati jedan vic, prije svega sa namjerom da vam se nasmijem, ali i da vas nešto podučim, jer je i vic poruka za dalje. Vic je pomalo seksistički. Ne želim se uopće zbog toga ispričavati, jer nije mi ideja da širim seksizam, nego da u stvari dam pouku priče. I da se pritom i nasmijemo, kome je to smiješno. Dakle, radi se o Muji i Fati, odnosno ovdje o Fati, koja je otišla na ljetovanje na Havaje bez Muje, svog muža. Dakle, otišla je sama i odmah je ona na ljetovanju upoznala jednog Srnca i s njim stupila u odnose. I pritom onako uživala i naravno, znate, kad s nekim uživate i lijepo vam, i sad nećemo, ovo nije moralna pouka kako se treba ili ne treba, ne propagiram, varajte muževe, ovo je samo vic. Dakle, kad je u tome živjela, bilo je stalo da zna kako se čovjek zove i pita ga kako se ti zoveš. On kaže, gle, neću ti reći kako se zovem, moje ime je užasno smiješno, svi kad ga čuju, svi se smiju, nema šanse, neću ti reći. I dobro. Međutim, Fata nikako da se ono s tim smiri, gle, pa ono s čovjekom je intimna, ne zna ni kako se zove, i sad dođeš zadnji dan ljetovanja, kaže, pa čovječe, reci mi ono kako se zoveš, pa neki je smiješno ime, nek se ono smijem koliko god hoću, ali barem da znam s kim sam bila. I on kaže, ajde, dobro, nećemo se više vidjeti, evo, reći ću ti kao kako se zovem. Zovem se Snijeg, kao tu na polju. I kad je on rekao ime, Fata se udri smijat, ha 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 ha, vrišti Fata od smijeha. I Crnac onako tužan kaže, eto vidiš, jesam li ti rekao da ćeš mi se smijat, svi mi se smiju kad im kažem kako se zovem. I kaže Fata, ma čovječe, ne smijem se ja tvom imenu, nije meni to smiješno, zoveš se kako se zoveš. Nego je meni smiješno kad se ja vratim kući i kad ću Muji pričat kako sam svaki dan na Havajima imala snijeg od 23 cm. Eto, dakle, poanta je, ako vam se netko smije, ako vam netko govori nešto što vas na bilo kojoj razini iritira ili ljuti ili smatrate da je nepravda, ili bilo šta, ono, da imate osjećaj da nešto s vama nije u redu, sjetite se da se svako smije zbog onog što je u njegovoj glavi. Da svatko govori ono što je u njegovoj glavi, ono što je on. Da svatko govori samo svoju priču, a ne nikako vašu. Jer kako netko zna šta je u vašoj glavi ili tko ste vi ako ne poznaje niti sebe. A pokažite mi čovjeka na ovom svijetu koji poznaje toliko sebe, koji je toliko dobar sa sobom, da onda iz toga može poznavati potpuno i vas. Znači, uvijek se pitate, da li osoba koja mi nešto ružno govori, ili koja mi se smije, ili koja se prema meni ovako ili onako postavlja, da li je to osoba od koje ja nešto mogu naučiti? Da li je to osoba koja je potpuno svjesna sebe, koja potpuno svjesno živi svoj život, ili je apsolutno kao ja, ili kao netko drugi, nije bitno, ili više ili manje nesvjesna, i u kom dijelu je nesvjesna. I šta se ja imam ljutit, ili šta se ja imam bilo šta, ili sjećat poniženo, ili bilo kako, što se meni netko smije, ili netko upućuje prst prema meni, kad je on sam nesvjestan, kad on ni sebe ne poznaje. Kad on i ovako govori samo o svojoj istini, samo o svojoj psihičkoj slici, u svojoj glavi. Jer samo svjesna osoba ne živi psihičku sliku, nego živi sadašnji trenutak. Samo svjesna osoba, ona nema nikakvih psihičkih slika u glavi, ona ima prazan um, otvoren za primanje iz više svijesti. To je svjesna osoba. A nesvjesna osoba živi s psihičkih slika u glavi. I onda kad mi nesvjesna osoba nešto kaže, govori mi samo o sebi, ništa o meni. Dakle, nije se Fata smijela imenu, smijela se onom što njoj to ime znači. Samo tome. Dakle, ne smiju se ljudi vama, nego onima što to njima znači. Ne napadaju ljudi vas, nego ono nešto u njima što imaju. Svako ima komunikaciju samo sa sobom, sa svojim nesvjesnim. I onda, ako se već na nekoga nešto i naljutite ili se osjećate poniženi jer vam se smije, onda nemojte se baviti njime šta oni kako, nego se pitajte šta to u vama reagira na to. Šta to u vama na to reagira. I onda to osvijestite, to prihvatite, s
time se uskladite. I onda neće više biti vanjskih okidača da vam se netko smije ili da vam netko stari na žulj. Jer ste vi tu usklađeni sa sobom. I svagdje gdje ste usklađeni sa sobom, gdje ste svjesni sebe, tko ste, gdje imate odgovor na pitanje tko sam ja, e onda nemate sa okolinom ni kaos, ni blokadu, ni nemir, ni smijanje, ni ljutnju, ni ništa, nego samo sklad. Eto. Vidite kako i vicevi mogu poslužiti, i čak i seksistički, kako ništa ne treba isključivati. Sve ima svoju svrhu i cilj i svega u životu možemo učiti, a učimo samo jednu stvar, a to je tko sam to ja. Tko sam to ja. Želim vam divan dan i naravno sreću.